Pahor i danas iz Brisela šalje poruke da Slovenija u rukama ima arbitražnu odluku, dok Hrvatska nema ništa osim pravne obveze da tu odluku provede. Na izjavu predsjednika Europske komisije Junckera, koji je za granični spor ustvrdio kako nije samo bilateralno pitanje, nego problem koji utječe na cijelu Uniju, danas stižu reakcije. Prema posljednjim porukama iz Brisela čini se da su Slovenci u jakoj diplomatskoj ofenzivi. Naša ministrica vanjskih poslova ističe, dijalog je ključan. Mi i dalje vjerujemo da dvije države članice i članice NATO saveza i partnerice mogu i trebaju ozbiljno rješavati pitanje za stolom međusobno. Ukoliko bi se desilo da to nije moguće, onda na poziv obiju strana može i Europska komisija posredovati. Međutim, vjerujemo i nadamo se da Hrvatska i Slovenija to mogu zrelo i ozbiljno same riješiti. Na komentar predsjednika Europske komisije reagirali su i hrvatski europarlamentarci. Nego je greška što niti Milanovićeva vlada, niti Oreškovićeva, niti ova vlada nije dovoljno učinila da partnerima u Europi i Europskoj komisiji objasni zašto smo izašli iz arbitražnog procesa. Na aktivnosti slovenske vlade i države ne reagira nekakvim provokativnim kontraakcijama koje svakako izlaze izvan bilateralnog ili multilateralnog rješavanja ovoga problema. To bi svakako pojačalo vjerodostojnost Hrvatske. Dubravka Šuica predsjednicima Europskog parlamenta, komisije i vijeća poslala je pismo. Kojemu dajem hrvatska stajališta, hrvatske argumente i razloge zbog čega za nas je arbitraža, što je više puta ponovljeno, je kompromitirana. Znači, mi smo dvije prijateljske zemlje, mi smo dvije članice Europske unije, mi smo dvije saveznice u NATO-u i kao takve želimo na civilizirani način riješiti ovo pitanje, ali na bilateralni način, odnosno dijalogom. A slovenski predsjednik i danas aktivan u Briselu. Smatram da postoji jedna bitna razlika. Slovenija sada, za razliku od 2009. u rukama ima dokument, a to je arbitražna odluka o granici, dok Hrvatska nema ništa osim pravne obveze da odluku provede. Mislim da tu razliku komisija razumije i da će je sve bolje morati razumjeti i Hrvatska. Stajališta definitivno različita, no svi se slažu da napetosti ne treba pojačavati. S tom porukom Petru Janjiću Tromblonu, HVIDRA i koordinacija Udruga domovinskog rata dr. Franjo Tuđman uskratile su potporu za najavljenu regatu za razum u Savudrijskoj vali. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović.